recimo od same crkve, je već stao njihov tenk 84-ka, je za njega transporter i pješadija je se širila već po selu. Povukli se, došli smo u centar Zemunika, ponovo se popunili, znači, na oružanje sa municijom koju smo imali na raspolaganju. Organizirali smo nekakav opet protu napad. U 6 sati na večer smo došli na domak Đinića, to znači već, ajmo reći, negdje u zonu sela Smoković. Uporna obrana i žestok protunapad rezultirali su oslobađanjem dijela teritorija koji naše postrojbe nisu držale. Time je skršena zadnja velika ofenzivna akcija agresora na ovim područjima. Obrana Suhovara i Zemunika predstavlja prekretnicu Domovinskog rata na ovom prostoru, jer od tada započinje postupni povrat okupiranog prostora. Potpisivanjem Sarajevskog primirja došlo je do zatišja. Ono je iskorišteno za organiziranje prvih ofenzivnih akcija hrvatske vojske u ovom dijelu Hrvatske. Sa brda Križ se moglo kontrolirati kompletna komunikacija koja je bila u ono vrijeme žila kucavica prema jugu. U tom kontekstu neprijatelj je kontrolirao kompletnu situaciju sa brda Križ i mogao je ometati i logistiku i sve ostalo i kompletan život na tom području. Drugo, usmjeravali su vatru prema gradu, po pogodnim točkama koje su njima odgovarale, otocima pa čak i šire. Jednom prigodom, promatrajući neprijateljsku kolonu koja ide iz pravca Babinduba prema brdu Križ, ja i gospodin Mitanović na Svetom Martinu promatrali smo ju i mislim da se tada rodila ta ideja da... Smjenu neprijateljske vojske prema Križu dočekamo u Bibinskom polju, uništim čitavu kolonu borbenih vozila, blokiram put prema Križu, blokiram Križ i Križ stavim u okruženje do predaje. 159. brigada je bila nosilac akcije, jasno uz potporu, odnosno pomoć dijelova snaga 112. brigade. Zadaća koju smo izvršili je presjecanje takozvane krajinske magistrale koja je iz pravca Benkovca vodila do aerodroma Zemunik i brda Križ. Da možda upoznat da ima sljedeća komunikacija, da ne bi jače snage izbile u potporu svojih snaga. U samoj akciji Jaguar zadatak moje skupine koja smo bili zajedno, mi iz Dračevca i ekipa iz Sukošana, bila nam je uništiti tenk koji je bio na čelu kolone. Zadaća moje grupe je bila ući duboko u teritorij neprijatelja i jednostavno prilikom te smjene, te kompletne kolone ljudstva, likvidirati njihovo osiguranje. Znamo da je Križ na Bibinskom teritoriju, kad se borite baš ispred svog praga, onda znate kako to ide. Zapovjedao sam drugom satnijom druge bojne 159. brigade, koja je bila stacionirana na brdu Sveti Martin. Međutim, slaba točka je bio opskrbni koridor. Kad je krenula smjena, izvršen je pripremni prodor i duboko u Bibinskom polju izvršen je udar na opskrbnu kolonu koja se kretala iz pravca Babinduba. Uništen je prvi tenk u koloni koja je zaustavljena. U tom trenutku posao preuzima jedinica na Svetom Martinu, naoružana protuoklopnom i lakom artiljerijom. Prvim pogotkom tenka i zaustavljanje tenka i signala za početak napada na neprijateljsku kolonu, učinkovito smo djelovali po neprijateljskoj koloni koja je uništena. Odlučili smo se da nabavimo određeni broj artiljerijskih oruđa i najpogodniji za naše uvjete bio je upravo čuveni taj MKL ili, kako smo ga tada i nazvali, oružjem X. Prilikom ispaljivanja je slabo se čuje i neprijatelj ne može locirati odakle se djeluje. Oni nisu mogli djelovati sa Križa jer su imali naoružanja, jer s čim su se pojavili na pamovima ili na tenku, odmah su bili napadnuti, tako da su bili savijeni u mišiju rupu. Objedio sam ih da Križ se mora predati, da su okruženi jakim snagama, da je jedina mogućnost ili će svi izginuti ili da se časno predaju i da ćemo ih po tom dogovoru sprovesti do njihovog položaja. Tako je to i na kraju i dogovoreno. Službeno, sama akcija trajala je od 17. svibnja 1992. do 22. svibnja 1992. Bez poginulog ili ranjenog pripadnika, izvojevana je pobjeda i zauzet je ovaj važan položaj. Dok su se agresorski oficiri pitali kako je to moguće, svoju frustraciju su iskalili po civilnim ciljevima. Međutim, nitko nije previše žalio jer Zadar je u tom trenutku bio prožet ponosom. Državni vrh na čelu sa predsjednikom Tuđmanom znao je situaciju u Zadru, u čemu smo ga i redovito izvještavali. Spremala se tada vojno-redarstvena akcija Maslenica.
Zadar je tada bio grad s teškim restrikcijama vode i struje, pod stalnim uzbunama i redovitim iznenadnim artiljerijskim udarima. Dugi i naporni pregovori o uspostavljanju prometne veze preko Masleničkog ždrila su propali. Došlo je vrijeme za akciju Maslenica. Tijek događaja odredit će međunarodne okolnosti koje su bile izrazito nepovoljne za samu akciju zbog prijetnje ekonomskim sankcijama. Već u kolovozu 92. specijalna policija zauzima pozicije na Velebitu. Dogodilo se upravo u jednoj situaciji da je konj u jednom velikom usponu krepao, a pored toga, znači, mi smo preuzeli taj protuzrakoplovni top i odnijeli smo ga na poziciju i isto tako smo se s tim topom vratili nazad. Znači, u konfiguracija terena bila takva da ni životinje nisu mogli izdržati što su ljudi izdržavali. Neposredno pred samu akciju Maslenica prihvatili smo i postrojbe 4. gardijske brigade koja je bila na glavnom smjeru napada. Zapovjedi kojima smo dobili, 4. gardijska brigada je bila nositelj operacije na smjeru Podgradina, Kašić, dalje prema Smilčiću i dalje prema Debelom brdu. I u skladu sa zapovjedima, jasno. U napad smo krenuli negdje pod okrilje noći prije 6 sati, tako da bi što neprimjetnije se približili neprijateljskoj crti sa zadaćom da pješačke, gotovo čisto pješački osvojimo kotu na Podgradini. Borili smo se sa dvije strane za Gradinu. Tu su oni imali jake betonske bunkere, kružnu obranu. Sve puno je bilo mina. Nad ljudskim naporima smo to osvojili. Ujutro smo krenuli pješačkim borbama. Smo uspjeli probiti prvu crtu obrane na Zelenom hrastu. Krenuli smo prema Islamu Latinskome. Moj vod, prvi vod prve satnije druge bojne 7. domobranske pukovnije bio je pridodan bojniku Šeriću kao potpora i iz pravca Ruplja smo išli u pravac Kašić i štitili smo desni bok. Negdje oko 10 sati mi smo osvojili Podgradinu. Bilo je isto nekoliko ranje gdje sam bio i ja, ali se i mi poslije krećemo ponovo prema Paljugu. Odjednom su se stvorili Arkanovci pred nama, ali nisu ni oni bili svjesni da smo mi već ušli u Paljugu, tako da nisu bili spremni 100%, ali kad smo se pogledali oči u oči, to je bila strašna stvar. Drugo jutro smo krenuli prema Novigradu. Ušli smo u Novigrad, treće jutro smo išli u Pridragu, ušli smo u Pridragu negdje oko 2 popodne i krenuli do ceste za Karin i tu smo zaustavljeni od strane zapovjedništva. Mada nisu osvojene Drače zbog grčevite obrane, osvojena je Stošijina glava. Ispod te pozicije nalazio se pravac prodora s kojega su tučeni bokovi 4. gardijske brigade u napredovanju prema Kašiću. General Luka Đanko nas je nazvao i zahtijevao da se sa pozicije Stošine glave pošaljamo protoknutu grupu i razvio ih i to je odmah i učinjeno. Mi smo sa Stošije glavne djelovali sa protoklopnim raketnim sredstvom 9K111 popularno zvan Fagot gdje uništavamo jedan tenk M84-ku, oštetili smo tenk T-55. S tim smo ostvarili zadaću da osiguramo bokove naših postrojbi. U prva tri dana na ovom pravcu prodora odrađeni su sve zapovjedi. U trenutku kad je neprijatelj bio potpuno razbijen zbog međunarodnog pritiska, prodor je zaustavljen. Pred hrvatskim postrojbama ostale su neprijateljske pozicije koje su strateški bile povoljnije od zauzetih pozicija hrvatskih snaga. Drugi pravac napada je bio Rovanjska Jasenice Obrovac. Na tom potezu temeljna točka su bili velebitski visovi kojima je prvi dan ovladala specijalna policija uz potporu planinske satnije i Gavranova iz 1. gardijske brigade. U akciju je ušla 112. tada taktička grupa. Na paljbenom položaju topničke bitnice 120 mm od protivničke granate ranjen mi je jedan moj djelatnik. Zbrinuli su mog ranjenog pripadnika, međutim nedostajao mi je jedan čovjek na paljbenom položaju te je njegovo mjesto zauzela medicinska sestra Jela Baždarić. A što sam mogla? Ostala sam u Jelcaču i pucala cijeli preostali dan dok nije došla smjena. Dječkima je trebala pomoć. Kamen, kamen, kamen! Ovdje Ibar, Ibar, Ibar! Javi se! Kaži Gužvica! Da se borim! Ma kako da se borite? Bežite! Pa kuda da bežim? Ako bežim, gore bije me! Ako bežim, gore bije me! Pa bežite gore! Jednim haubičkim projektilom pogođen je čak tenk
neprijateljski tenk koji je u paničnom bijegu se nasukao na jednu hrpu odbačenog asfalta. Kako je